Srdačan pozdrav. Kad u Hrvatskoj spomenete pojam lustracija, u trenu se podignu mnoge takozvane antifašističke obrve, brecnu se urednici novina, oštre se kolumnistička pera, a naslovi vrve izrazima poput povijesni revizionizam, lovna vještice, klero, ustašo, naci, šovi, katolibanski itd. Svima je jasno odakle dolazi taj strah od rasvjetljavanja važnog dijela hrvatske povijesti, kao što je svima jasno da postoji određeni kontinuitet i povezanost ljudi na ključnim pozicijama u bivšoj državi i danas. Neki će reći da taj kontinuitet postoji zato što su neki ljudi bili sposobni ili sposobniji od drugih u ono vrijeme, kao što su i danas. I prirodnim su tijekom zasjeli na ključne pozicije u pravosuđu, gospodarstvu, medijima, kulturi, obrazovanju i sl. Međutim, čini se da nisu sasvim čiste okolnosti pod kojima su određeni ljudi došli na te funkcije. Drugčije rečeno, može li neki čovjek koji je prije 90. uhodio, prokazivao, podmetao, podmićivao, bivao podmićen, krao, a možda i ubijao, i to sve legalno, i na taj se način uspeo na društvenoj ljestvici, danas obnašati neku važnu javnu ulogu u našoj zemlji? No, idemo redom, malo po malo. Krećemo od samog pojma lustracija. Naš prvi gost je svećenik i povjesničar Don Josip Dukić. Sama riječ je grčka, katarzis, latinska lustracio. U hrvatskom je najbolje možemo prevesti sa riječu čišćenje. E sad, kako je čovjek složeno biće, kako čovjek funkcionira na različite načine u raznim društvenim kontekstima, onda sve što je čovjek dotaknuo je zapravo otvara mogućnost vraćanja u prvobitno stanje onoga što je poremećeno. Konkretno, recimo, ta riječ lustracija je prisutna i u riječi ustra. Znači, naši ljudi stari su u trenutku kad su se trebali i obrijati i ošišati, onda su koristili riječ ustra za današnju riječ onoga što zovemo britva. Također, zanimljivo je povezati i riječ lustracija sa sakramentima. U starim civilizacijama, pa onda i u kršćanstvu, postojale su razni liturgijski obredi. U konačnici, u svojoj biti, sakramenat krštenja je lustracija. A to znači, povezana je sa poremećajem u čovjeku, a to je ono što u teologiji povezujemo uz istočni grijeh, red koji je nestao u čovjeku, i sa sakramentom se ta riječ, odnosno to stanje, popravlja. Znači, praktički polijevanje vodom, uranjanjem u bazen je zapravo jedna vrsta lustracije. Također, evo, rekli smo i za to, za čovjeka, ako njegova frizura, ako njegov izgled ne odgovara onim ustaljenim običajima, onda kad se želi srediti, on zapravo sebe lustrira. I na taj način možemo reći da sažmemo, lustracija nije ništa drugo nego dovođenje u red onoga što je bilo u redu, ali je pod utjecajem pojedinca, društva, politike, ljudi poremećeno. I to je zapravo lustracija. Hrvati su jedni od rijetkih naroda koji su u 20. stoljeću imali tri rata. To je naša specifičnost. A rat je zapravo rušenje reda. Rat je srušena kuća. E sad, ko nekom sruši kuću, uništi obitelj, treba ga lustrirati. Ako netko poslije rata stvori sustav koji je utemeljen na laži, sustav koji je utemeljen na neistinama, sustav koji je u udžbenike unio neistinite tvrdnje, sustav koji je u etiku, u moral unio neprirodne zakone, onda naravno da je potrebna za to lustracija, znači vraćanje u prvobitno stanje. Imali smo kroz povijest situaciju da je država odlučila, sad stavimo na stranu ratove, ali poslije ratova razračunavanje sa svojim neprijateljem. Pa ako ga niste likvidirali u ratu, nakon rata donosite zakone kojim ćete njega izolirati, kojim ćete njega, recimo, bile su prijeki sudovi, ako nisu likvidirali, onda su ih slali u zatvore. Ako nije im to bilo dovoljno, onda su im otimali imovinu, onda su ih pljačkali. Onda, što je još najgore, stvarali su, dakle, oni su postali gospodari povijesti. Gospodari interpretacije zapravo prošlih događaja, i kad oni vam u udžbenik stave određene podatke koji nisu utemeljeni na povijesnim istinama,
to očekuje se ilustracija toga. Jer ja imam konkretan primjer u svom životu. U vrijeme komunizma u udžbeniku smo čitali da je u Jasenovcu ubijeno 700.000 ljudi. Danas to više niko ne govori. Došlo se do neke brojke 70.000. Dakle, opet tema za istraživanje. Ali koga lustrirati što je 50 generacija u školama odgojeno na toj, po državi, istini? Jer ti ljudi koji su to donijeli, te zakone, ljudi koji su u sustavu odredili ljude koji će kroz ministarstvo obrazovanja pisati te udžbenike, oni su svi dio tog sustava. E, koga vi možete sad pozvati na odgovornost da on lustrira i da on kaže Hrvati ili svi narodi u bivšoj Jugoslaviji, u udžbenicima je bila laž. E, ali tih ljudi više nema. Koga ćemo lustrirati? Evo jedan neizmišljen primjer. U dva mala mjesta u Dalmatinskoj Zagori odvijaju se paralelni scenarij. U prvome jedan čovjek živi skromno sa ženom i šestero djece, selo, neimaština, težak život, da priskrbi za pristojan život svojoj obitelji, želi otići raditi u inozemstvo, ali ne može jer mu komunističke vlasti to ne dozvoljavaju, ne daju mu papire da može napustiti zemlju. Ostaje stoga u selu, radi što god stigne, obitelj ostaje sirotinska, djeca zbog toga ispaštaju, loše se hrane, nemaju za knjige i tako. Budućnost im se ne čini baš svjetla. Zbog toga razvijaju osjećaj manje vrijednosti, zapostavljaju svoje talente, a kasnije i njihova djeca imaju lošiju startnu poziciju. Imamo sada već nekoliko generacija koje ispaštaju. Zamislimo sada drugi scenarij, uglavnom istinit. Jedan vojnik na kraju ili iza Drugog svjetskog rata baca u jamu nekoliko stotina zarobljenika. Oni su razoružani, ne predstavljaju više nikakvu prijetnju. On za taj zločin biva odlikovan i promaknut u viši čin. Zbog tih dičnih zasluga biva ekonomski zbrinut do kraja života, on i njegova djeca više ne moraju misliti na novac. O zločinu koji je počinio ne smije se javno govoriti. Vlast je zabranila, a on je zaštićen. Kći mu postaje poznata glumica, sin poduzetnik, jedna sretna i uspješna obitelj. O njima pišu novine, oni su primjer i uzor mladima, danas drmaju u društvu. Njegovi unuci su na važnim pozicijama u vladi i medijima. Sad se možemo zapitati, trebamo li rasvijetliti i pokazati javnosti, lustrirati, što je detaljnije moguće, okolnosti, uzroke, dinamike ovih dijametralnih životnih priča, ovih dramatičnih račvanja. I bi li to danas donijelo više jasnoće, razumijevanja i uvida u našu zajedničku istinu, ili bi još više produbilo podjele u društvu? Nažalost, u našem društvu, i gledajući i politički, i ekonomski, i kulturno, i društveno, i moralno, mi nismo lustrirani. Negdje su se pomaci dogodili, ali u svojoj biti te lustracije nema. Ja sam uvjeren da lustracije u pravom smislu nigdje nema. Dakle, nemojmo pojednostavljivati priču, pa ono, kao Hrvatska nije lustrirana, druge zemlje su se komunističke lustrirale, ali lustracija ide puno šire. Dakle, lustracija u američkom kapitalističkom društvu, u tom zapadnom svijetu kapitalizma. Mislite, koliko toga tamo treba lustrirati? Kad vam svaki dan na televizoru i kroz razne medije šalje krive promidžbene poruke. Kao vi ne morate to slušati, ali mi vama to reklamiramo. To treba lustrirati. A ko će to lustrirati? Kaže, a to se dobro plaća. Ok, kad se dobro plaća, to je ono što kažemo, nije lustracija napravljena na najbolji način. I neće biti napravljena. I ona je uvijek potencijalni problem, potencijalno sjeme novoga zla. A to je ono što se opet ponovno vraćamo. Čovjek je zaista, što jedan moj dragi prijatelj Ivo Babić govori, čovjek je roba s greškom. A na teološkom fakultetu smo govorili o istočnom grijehu, koji se pokušava objasniti nepredvidivost čovjeka, koji najprije nije on sam se suočio sa samim sobom, nije spreman priznati svoju pogrešku. Sad zamislite, ako jedan čovjek nije spreman priznati svoju malu pogrešku, kako će vam jedna država priznati pogreške koje su razlile kroz razne institucije i za koji stoje na milijone mrtvih ljudi? Koga lustrirati za Sibir? Koga lustrirati za Goli otok? Koga lustrirati za Blajburg? Koga lustrirati za Jasenovac? Koga? Dakle, vi nemate tu koga lustrirati. Vi možemo se stalno nešto prepucavati. Ali pravi put je čuti pravu istinu.
Međutim, kao povjesničar mogu reći, doći do prave istine nije baš jednostavno. Jer što ja mogu danas govoriti o zločinima u Jasenovcu ako sam slušao 700.000 žrtava? Danas mi govori neko o 70.000 žrtava. Što je problem da se krene? Jasenovac nije nestao s karte svijeta. Jasenovac postoji u Hrvatskoj i dalje. Što je problem da se ode u Jasenovac i da se napravi iskapanje? Što je problem otići u silne jame, brojne jame koje su nam prepune ubijenih ljudi? Što je problem otići i vidjeti, dajte stvarno da vidimo što je to? Evo konkretno kao povjesničar sa kolegicom Blankom Matković, tada sam doživio snagu lustracije ne u smislu da mi činimo iste stvari koje su činili oni koji su ubijali. Dakle, zahvaljujući tadašnjem načelniku općine Zlatku Ževrnji, pokrenuli smo jedan projekt, popisivanje svih žrtava u Dugopolju. I taj projekt smo radili nekoliko godina, Blanka i ja. I u tom projektu smo krenuli od onog postojećeg. Imamo lokalni spomenik, na tom spomeniku imate oko 207 popisanih žrtava. Nakon višegodišnjeg istraživanja smo došli do broja 443 osobe. I to što smo došli i vidjeli tamo, zapravo smo vidjeli da praktički u svakom našem mjestu je ista situacija. Da, jednostavno, ljudi su, prvo su stradali, drugo, zabranjeno je sjećanje na njih, treće, djeca su izolirana, djeca su šikanirana, kako god hoćete, to je dijete narodnog neprijatelja. I sad kad dođete u 2020, 2022 ili već koju godinu, gdje se tu osjećam da smo dali doprinos lustraciji? Da smo rekli istinu. Ne možemo reći da je ubijeno 207 ljudi ako ih je 443. Kad smo ušli u okolnosti stradanja tih ljudi, da smo došli do poraznih situacija. Pokazuje se kako je čovjek čudan, kako je čovjek svirep, kako je čovjek spreman lagati, kako je spreman ubiti, i to pokazuje ljudsku narav. Ali kako je sustav poslije rata spreman istu stvar činiti, samo u mirnodopsko vrijeme. I to je ono po čemu se komunizam razlikuje od svih ostalih ideologija. Što fašizam i nacizam više ne postoje, ali netko stalno forsira priču o fašizmu i nacizmu, a zaboravljaju da i fašizam i nacizam nisu živjeli u mirnodopsko vrijeme. A mi danas živimo u 2022. godini. U 2022. godini i jednostavno sve ono što je loše rađeno u komunizmu, to se kao da to nije ništa dogodilo, kao da to nije bitna priča. Ali kad su ratne okolnosti, naravno da se u ratu onda djeluje na jedan način. U mirnodopsko vrijeme djeluje se na drugačiji način. Tako da, vraćam se i zaokružujem priču sa Dugopoljem. Znači, naša lustracija nije išla za tim da one koji su, recimo, likvidirali te ljude, da mi njih sada prokažemo da ih netko ubije, ako su živi. Naša lustracija nije išla ni za tim da oni koji su poslije Drugog svjetskog rata govorili krivu istinu, odnosno neistinu govorili o tim ljudima, pa da sad, ako su živi, a živi su oni, žive su njihove djeca, njihovi unuci, mi to ne radimo da bi njih lustrirali, nego govorimo iz perspektive onih koji su stradali. Da ti ljudi imaju zadovoljštinu određenu, pa da barem zna, evo, moj djed, moj otac je stradao tu i tu na toj i toj strani, i završimo tu priču. Jedan naš kolumnist umjereno desnog svjetonazora piše: od 1952. kada je Komunistička partija Jugoslavije preimenovana u Savez komunista Jugoslavije, okončala je sektaški i zločinački dio svoje prošlosti, pa je postala masovnija i pustila duboko korijenje u sve pore društva. Današnja elita najvećim dijelom nastala po tom kriteriju prema kojem su napredovali podobni, a ne najbolji. I to je jedan od važnih razloga za lustraciju. Ona bi trebala smanjiti napredovanje po kriterijima umreženih struktura koje su vladale društvom do 90. Ovo bi trebalo biti pitanje elementarnog morala, a ne tema predizbornih skupova. Sama pak lustracija ponajprije bi bila nužna u medijima, pravosuđu, gospodarstvu, diplomaciji i sl. Kraj citata. S druge strane, većina naših novinara s lijevog političkog spektra omalovažava lustracijska nastojanja, ismijava rasvjetljavanje povijesti nazivajući to nepotrebnim obračunom s duhovima prošlosti ili osvetoljubivošću poraženih.
Pitanje je ipak, odakle je takav stav? Čega se boje? Ako vi idete iz jednog totalitarnog komunističkog sustava i želite stvoriti jedan uređen sustav, moramo reći komunizam kao totalitaran sustav i kao komunizam u svojoj ideji i ideologiji, on je bio protuprirodan, protunarodan. I kad želite izmijeniti tijek razvoja države, kada želite se prebaciti, ustrojiti jednu državu koja je skrojena prema potrebama čovjeka i koja je temeljena na onome što je najvažnije, to je vladavina prava, onda naravno da ne mogu ljudi koji su stvarali ovaj sustav biti kompatibilni u ovome. Pa zar se ne mogu samo prirodno, što kažu, prišaltati na taj drugi sustav i da se ovo bude bez nužne potrebe za radikalnim promjenama? A što je radikalno? Rasvjetljavanje nije radikalno. Treba jasno i glasno reći da je vladavina prava utemeljena upravo na suprotnosti onoga što se tada propagiralo. Da, držati se zakona ko pijan plota. To jest bit vladavine prava. Moramo biti jednaki pred zakonom. Ne možete vi biti privilegirani od sustava zbog toga što ste dio toga sustava. A ja koja to nisam, ću biti, jeli, nepravedno suđena ili, da ne idem sad dalje, što je sve taj sustav radi. Vama će reći samo da se želite na taj način obračunati sa političkim neistomišljenicima. Ali se o tome možda radi? Ne. Da je tomu tako, onda ne bi mogli nikako objasniti sve primjere iz Europe koje vidimo da su države provele lustraciju. Ako već govorimo o tome tko je proveo lustraciju, tko ne, valja napomenuti da od svih tih država koje su imali tu tranziciju, jedine države koje nisu provele lustraciju su Slovenija i Hrvatska. S tim da moramo kod Slovenije jasno naglasiti da u Sloveniji je bio, možemo reći, nacionalni komunizam. Dakle, u Hrvatskoj su komunisti bili, najprije su bili komunisti, onda su bili Jugoslaveni, a tek onda Hrvati. Možemo to tako nekako oslikati, jel? E sad, prijeđimo na ove države koje su provele lustraciju. Ako govorimo o tome je li to potrebno, možemo postaviti vrlo logično pitanje zašto bi jedna Češka, Slovačka, Poljska, Njemačka, zašto su ti ljudi i ti politički sustavi plaćali milijune, konkretno Njemačka milijardu eura za provedbu lustracije? Što su oni glupi, mi smo pametni. Važno je naglasiti da sve države koje su provele lustraciju, da su tada doživjeli eksponencijalan rast gospodarski. Bojimo li se mi ilustracije? Je li nas strah što bi mogli otkriti? Bojite li se vi? Boji li se mediji općenito? Bojite li se vi? Ja osobno ne. Naravno da ne. Prirodno je da čovjek želi saznati istinu. Prirodno je da čovjek želi rasvijetliti i živjeti u svjetlu. To je prirodan tijek stvari. Znači, ne radi se o osvjeti. To je čovjekova potreba. U Hrvatskoj mi, za razliku od ovih država gdje se dogodila lustracija i gdje su oni u istinu uspostavili vladavinu prava i uređen sustav, eksponencijalan gospodarski rast doživjeli, za razliku od njih, u Hrvatskoj možemo reći vlada, ja bih rekla, to je vladavina crvenog plemstva. Jer tu nije više samo riječ o onim ljudima koji su bili izravni dionici tog sustava, nego su tu i njihova djeca. I to se nastavlja. Ako govorimo o tome koliko je li to potrebno, važan je još jedan podatak. Europska komisija je zaključila da u Hrvatskoj temelj korupcije i organiziranog kriminala, dakle da korupcije i organizirani kriminal imaju svoje uporište upravo u bivšoj UDBA-i i KOS-u. I oni su zatražili od hrvatskih vlasti otvaranje tih dosjea. Hrvatska to ne radi. Gdje se nalaze dosjeji i ti dokumenti? U Hrvatskoj neki ili su u Beogradu ili? Hrvatski arhiv je dosta obilat, ali ja ne bih možda toliko se zadržavala na tim znanstvenim ili provedbenim procesima, nego puno važnije od toga je sazrijevanje društva. Spoznaje o nečemu da je nešto loše. Spoznaje o tome što zapravo znači imati svoju državu, konzumirati svoja prava. U Hrvatskoj, ako ćemo govoriti u toj terminologiji, mi možemo zaključiti da u Hrvatskoj jest provedena jedna svojevrsna lustracija, a to je da su lustrirani u vodećim pozicijama svi oni koji nisu dionici bivšeg sustava. A zašto je to tako? Pa jednostavno zato što ako bi se dogodila uređena država, ako bi institucije proradile, nama su institucije okupirane, blokirane, korumpirane, tada oni nestaju. Dakle, svi oni koji imaju politički
uzor u bivšem sustavu i koji imaju takav mindset, oni nisu kompatibilni za jedan uređen sustav gdje se itekako poštuju zakoni, gdje su svi jednaki pred zakonom. Da vi na temelju svoje marljivosti, svog znanja napredujete, a ne na temelju svog nekakvog pedigreja. Nikoga ne treba osuđivati, niti mu na bilo koji način pristupati zbog njegovog porijekla ili njegovih roditelja, ali on isto tako ne smije zbog toga biti privilegiran. Zašto Tuđman nije proveo lustraciju? I drugo pitanje, treba li ilustrirati vrijeme iza ili nakon 91. Svakako da treba provesti ilustraciju u svim segmentima i nakon 91. u kontekstu upravo što su svi ti ljudi koji su bili u pozicijama do tada ostali na pozicijama, ali i radi rasvjetljavanja silnih privatizacijskih, korupcionaških i inih afera. Bez obzira ko su nosioci tih procesa bili. Dakle, svatko treba biti priveden pred lice pravde za sve što je činio na štetu hrvatskih građana i hrvatske države. Tako da, apsolutno da. I kada smo već kod toga, mi smo danas u 2022. godini, pa tko su svi ti ljudi? Znači, mi kad govorimo, kad sam rekla vladavina crvenog plemstva, tko je Plenković? Tko je Božinović? Tko je Androković? Tko je Šeparović? Tko je Nobilo? Tko je Prodanović? Tko je Vladimir Šeks? Tko je Sesa? Dakle, možemo nastaviti niz u nedogled. I svi ti ljudi su danas kroz mainstream, kroz pozicije u državi, vrlo važni čimbenici. Nameću nam se i upravljaju. Nama su problem upravljačke pozicije. Dakle, Hrvatska je doslovno taoc jedne uske skupine koja je ekstremno bogata, a na štetu hrvatskih građana, što je nelogično, jer Hrvatska je bogata zemlja. Mi imamo takvu perspektivu da itekako možemo živjeti jedan vrlo pristojan i dostojanstven život, ali nam to onemogućuje te uske skupine. Zašto to Tuđman nije proveo? Ne mogu sada govoriti iz nekog drugog aspekta doli svoje vlastito mišljenje. Dakle, mene to dugo mučilo. I mnogi kada govore o Tuđmanu, znaju mu to prigovoriti. Međutim, činjenica je da što više vremena prolazi, da to više mi uviđamo koliko je taj čovjek bio velik državnik. Ja bih rekla najveći državnik u hrvatskoj povijesti. Otac hrvatske nacije. On je u nemogućim uvjetima stvorio državu. Dakle, Hrvatska je bila doslovno neželjeno dijete na međunarodnoj sceni. Imao je nevjerojatno velike neprijatelje i isključivo svojim pametnim taktiziranjem, znanjem i gorkom željom. Dakle, on je izgarao za time da stvori hrvatsku državu, on je uspio. Uz hrvatske branitelje, predsjednik Tuđman je zaslužen za stvaranje hrvatske države. Moramo imati na pameti, ako pitamo povjesničare, koliko je trajao Domovinski rat, možemo reći da je zaključen mirnom reintegracijom. Tada je Hrvatska konačno imala sve svoje područje unutar svojih granica. Kad je se dogodila i kada smo proveli mirnu reintegraciju, predsjednik Tuđman je već bio ozbiljno bolestan. Tako da možda je to rekla bih, najispravniji odgovor na to pitanje. Češka je 2003. godine objavila na internetu popis ljudi koji su surađivali s tajnom policijom tijekom komunističke vlasti. Lista obuhvaća više od 100.000 imena. Ured za dokumentaciju i istrage zločina iz vremena komunizma istraživao je zločine komunističkih vlasti počinjenih u vremenu od 1948. do 1989. Brojni pripadnici tajne policije su osuđeni zbog uloge koje su imali u zlostavljanju i torturi disidenata, a pred sud su izvedeni i neki bivši visoki dužnosnici komunističke partije. Rezultat takvog zakona je da nijedan od bivših dužnosnika komunističke partije nije mogao dobiti nijedno od 9000 mjesta u državnoj službi, sudstvu, tužiteljstvu, obavještajnoj službi ili visoke pozicije u javnim medijima, u tvrtkama u vlasništvu države te na sveučilištu. Sličnih primjera ima i u drugim zemljama. O njemačkom iskustvu primjerice jako dobro govori film Život drugih. Možda i mi u Hrvatskoj jednog dana budemo u stanju snimiti nešto tako zrelo i dobro. Sudstvo u Hrvatskoj je danas rak rana hrvatskog društva, jel tako? A tko su naši suci? Krenimo od glave. Predsjednik Ustavnog suda je Miroslav Šeparović. Čovjek koji nije u stanju objasniti porijeklo svoje imovine, samo ću govoriti o 10 milijuna što je prijavio kao ušteđevinu. Sad pustimo na stranu nekretnine. Dakle, on ne može reći porijeklo te imovine. Ne može biti uopće u sustavu sudstva na temelju takve jedne
spoznaje. A kamo da bude predsjednik Ustavnog suda? Idemo dalje. Čovjek je bio odvjetnik, imao je svoj odvjetnički ured. On kad ga je otvarao, počasni gost mu je bio Josip Perković, osuđeni udbaški ubojica. Počasni gost. Za vrijeme svog rada sa svojim odvjetničkim uredom, gospodin Šeparović je intenzivno poslovao i radio za državne tvrtke i sa državom. Mi dan danas nemamo informaciju koliko je država platila Miroslavu Šeparoviću za odrađene i možda neodrađene, vrlo vjerojatno neodrađene poslove. Ja više od godinu dana čekam na odgovor iz hrvatske vlade da mi podastru račune koliko smo mi kao porezni obveznici platili tom JNA pravniku. Taj čovjek je svoje pravo naučio u Jugoslavenskoj narodnoj armiji. O čemu pričamo? Predsjednik Ustavnog suda. Dakle, logično je da kada čovjek ima toliko tajni, da je on ucjenjiv. Mi ne moramo uopće ići širiti priču dalje od toga. Todorić. To isto sudstvo je krivo zato što mi već 5 godina imamo otvoren proces Agrokor, a nemamo optužnicu protiv Todorića. Što je Todorićovo carstvo? Pa može se reći da je nastalo na korupciji. Američke vlasti su informirale svojedobno hrvatske vlasti i podastrle informaciju da je gospodin Todorić preko nepostojeće tvrtke izvukao 24 milijuna eura. Što je DORH napravio? Ništa. Kako je to moguće? Gospodin Todorić je dužan bio 200 milijuna kuna hrvatskoj državi. Ministar Zdravko Marić. Ništa. Ministar financija. Nema. Nikakvih reakcija, nikakvih sankcija. Ništa. 200 milijuna kuna. Sustav ne reagira. To je naše sudstvo. Međutim, to isto sudstvo ne reagira u slučaju Todorića, ne reagira u slučajima Tedeskija, ali itekako reagira kada, recimo, jedna peteročlana obitelj treba biti izbačena iz svog doma jer je to nije platila jednu ratu kredita. O čemu mi pričamo? Tko je jedan Linić? Slavko Linić. On je iz tog sustava. Ta vlada je donijela najkriminalniji zakon za koji ja znam u kontekstu ovih sada tema o kojima govorimo, predstečajne nagodbe. Dakle, vi, gospodin Stanko, ako ne platite, ne znam, jednu ratu kredita, bit ćete sankcionirani najrigoroznije, dok neke tvrtke, ukoliko su to njihovi, jeli, netransparentni partneri, njima će biti otpisani milijuni, možda i milijarde dugova koji imaju prema državi. Na temelju zakona koji je izglasovan u Hrvatskom saboru. Nije ga izglasovao Hrvatski sabor, nego su ga izglasovale većine koji su držale upravo te strukture. I Hrvatska ne može ići naprijed dok se ne uredi država. Ta skupina, ta uska skupina uzurpatora koja je korumpirala i blokirala hrvatske institucije, prije svega sudstvo i medije. Njima naravno da nije u interesu da se stvari rasvjetljavaju. Jesu li mladi koji bježe iz Hrvatske svjesni da su upravo tu uzroci svih ovih problema? Ili onako načelno svi kažu, pa evo, stanje u državi je loše, trulo, ne želim tu, obeshrabrujuće, nije poduzetništvo baš poticajno, klima nije baš dobra, tako, i bježim će iz zemlje. Jesu li oni svjesni gdje se locira problem? U pravu ste kada govorite o razlozima bijega, ja bih rekla, iz Hrvatske, te nove migracije koje se događaju, ne događaju se isključivo zbog ekonomske situacije u Hrvatskoj, koja je opet povezana, kako smo rekli, sa time što je neuređena država, nego ljudi bježe zbog nepravde. Opet smo kod neuređene države. Dakle, bježe zbog korupcije i zbog nepravde. Jesu li oni svjesni da to seže na bivše strukture? Morali bismo provesti anketu, ali ne možete ne vidjeti tko su nosioci vlasti. I oni besramno kadroviraju. Pogledajte slučaj Paladine. Ministar koji je opterećen takvim aferama i njega se u takvom trenutku gdje on ne može odgovoriti na sva ta pitanja i gdje je evidentno da je očigledno upleten u protupravne rabote, njega se stavlja na mjesto ministra. Pa zašto se ne stavlja čestitog čovjeka? Pa zato što čestit čovjek će biti slobodan čovjek. I on će služiti narodu, ne strukturama. Dakle, evidentno je da se postavlja na pozicije ljude koji su ili iz njihovog već postojećeg uskog kruga ili one koje mogu ucijeniti. Ali u konačnici dolazimo do istog.
kroz svoj politički rad, ja najviše upozoravam na to da mi moramo uspostaviti funkcionalnu vladavinu prava, da se zakoni poštuju, da su svi jednaki pred zakonom. I kada govorimo o silnim tim, mnogim, mnogobrojnim, korupcionaškim i drugačijim aferama, ja ne izostavim na kraju upozoriti da su one povezane sa bivšim strukturama. Zašto? Iz razloga, naravno, da se ljudi informiraju, ali i da se shvati da se to determinira taj termin, te lustracije, tog rasvjetljavanja. Nije bit rasvjetljavanja ideološke naravi. Bit je upravo u ovome što govorim, uređenju države kako bi se moglo živjeti pristojno i dostojanstveno od svoga rada. Ali nećete moći izbjeći da neko kaže da se tu radi o osveti političkoj? Ništa se od toga ne može izbjeći u jednoj slobodnoj državi. Ja sam zato da svi mogu izgovoriti svoje mišljenje na način koji je naravno prikladan i ako je moguće da je utemeljen na argumentima. I kada to govore i kada mi kažemo sve ovo što sam do sad jedan samo dio izgovorila, argumenti su jasni, činjenice su jasne. Ja nisam čula da je Češka vodila ideološke ratove. Češka je provela lustraciju i došla do toga da je jedna prosperitetna zemlja sa nevjerojatnom gospodarskom jednom uzlaznom putanjom gdje ljudi žive zadovoljno, sretno, spomenuli smo Škoda se prodaje u cijelome svijetu, njihovi mladi ne bježe iz svoje države. O čemu mi pričamo? Dakle, apsolutno nema uporišta. Neka oni to govore, ali neka to i argumentiraju. Ali isto tako neka ljudi čuju argumente i shvatit će da je se to na njihovoj koži već i dogodilo, da su bili obespravljeni, da nisu uspjeli, ne znam, uspostaviti nekakav svoj vlastiti biznis. Pa pogledajte, današnji ugostitelji najviše trpe zbog toga što ih neprestano maltretiraju inspekcije. Mm-hmm. A s druge strane, kada je se otvorila afera Agrokor, doznali smo u hrvatskoj javnosti da Porezna uprava, da Ministarstvo financija 10 godina nije bilo u inspekciji Agrokoru. Kako je to moguće? Mm-hmm. Mi imamo 1200 km obale, imamo 1400 otoka, imamo dvije klimatske zone, imamo prekrasne radišne ljude. Imamo sve predispozicije za živjeti kao Švicarska. To nije nikakva demagogija. Nikakva. Živjela sam vani. Što je problem? Problem su upravljačke strukture. Ali zato je potrebno napraviti jednu čvrstu organizaciju i urediti hrvatsku državu na temelju funkcionalne vladavine prava. Plus, ja bih dodao i obeshrabreno društvo. Jer prosječan gledatelj koji ugleda će reći nismo mi u stanju to, nismo mi sposobni, sve je pokvareno, nema smisla, nema nikakve nade da se šta promijeni. Znate što im trebamo tada reći? To su govorili i uoči pada Berlinskog zida. Nema šanse. Da se ujedini Njemačka? No way. Željezna zavjesa da padne? Nema šanse. Kad je predsjednik Tuđman najjasnije artikulirao čežnju i težnju hrvatskog naroda za slobodnom državom, rekli su nema šanse. Je li se dogodilo jedno i drugo? Nije potrebno da svi u jednom trenutku, nije ni moguće, su svjesni da je to moguće napraviti. Zašto? Zato što upravo mediji i cjelokupno društveno ozračje koje diktira ta korumpirana elita, koja je samozvana elita, koja je trenutačno u poziciji moći, ona se i trudi širiti taj defetizam. Tako da je to prirodno da ljudi to ne znaju. Ali nije puno toga potrebno da se stvori jedan okidač i da ljudi shvate. Treba ponuditi rješenje. Ajmo ići na jedan primjer. Vi kada idete nekoga zaposliti u svojoj bolnici, vi ste ravnatelj bolnice i sad otvorili ste natječaj, ne znam, za kirurga. I dođe netko koji je diplomirani, ne znam, pravnik ili politolog i radio je, ne znam, u jednoj školi i radio kao novinar. On nema predispozicije za biti kirurg. Hoćete ga staviti u operacijsku dvoranu i pustiti ga da operira nekome mozak? Pa ako znam moga kuma... Znači, te netransparentni odnosi, taj mrak, on je problem. Dakle, postave se jasne propozicije kao u natječaju, ali on se mora poštivati. E sada, kako konkretno, što je napravila Češka, kada idete na proces lustracije nad određenim brojem ljudi, budimo realni, ti ljudi već i jesu u određenim godinama, ali je dovoljno to apostrofirati i objasniti javnosti zbog čega je taj sustav bio loš, zbog čega ljudi koji na taj način gledaju funkcioniraju ne mogu biti kompatibilni sa sadašnjim sustavom i automatski takva osoba ne može biti, je li u mogućnosti biti postavljena na bilo koju javnu poziciju. S druge strane, mlađi ljudi koji su na temelju nepravednog, je li, postupka natječaja,
na temelju svojih veza i tako dalje dolazili ili došli na pozicije koje su upravljačke, također ih se lako može ilustrirati na temelju toga što nisu jednostavno dovoljno stručni i nemaju adekvatne sposobnosti koje zahtijevaju te određene pozicije. Dakle, sve se svodi na poštivanje zakona, a postupak lustracije je utjecanje na to da se mindset promijeni. Dakle, to je itekako moguće, nikada nije kasno za to. Istina ponekad boli, ali oslobađa. Povijesne laži imaju moć uvući se duboko u podsvijest naroda i pojedinaca i tamo stvarati preduvjete za buduće sukobe i nesporazume. Laž ima destruktivnu moć. Stoga je nužna zadaća svih nas rasvjetljavati našu povijest ne iz želje za osvetom, nego za istinom. Jer na laži se ne može graditi dugotrajan suživot. Ako primjerice poželim dati ruku pomirenja ovom partizanu što baca bombu, to mogu učiniti samo u istini, blago, jasno, otvoreno, kao otvoren dlan. Evo ruke. Ali moraš prvo baciti tu bombu da bi dao. Ajde, ruka pomirenja. Srdačan pozdrav.